mješavina u kojoj je gospina trava, Hipericum perforatum i bročika, Galium verum. Dodala sam kamilicu. Zato što je ova osoba trebala više sunca. Trebala je bilje koje je bilo iz njenog rodnog kraja, a preselila se u ravnice. Možda je to nedostajalo cijeli život u njenom životu. Gospina trava, biljka koja liječi blage i srednje depresije. Svojim žutim cvjetovima ona donosi sunce u život čovjeka. Bročika, livadna biljka koja također djeluje kao potpora ovoj mješavini, zato što je biljka koja djeluje na bubrege, na urinarni trakt. Ona djeluje na strah iznutra. I kamilica, biljka koju su uvijek naše majke davale za sve.